Bok ekipa, ja sam Žaža i stala sam kraj autoceste na brzinu da vam velim vrlo važne vijesti. A to je da sljedeća pjesma koju slušate, nova pjesma, božićna pjesma u suradnji sa Lazijem i Stokom i zove se Božićje. Nadam se da ćete uživati u njoj koliko smo i mi uživali snimajući. I želim vam sretne, vesele, blagdane i puno, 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 puno dobre hrane i ljubavi. Puse!